Naš zahtjev za ponude jasno navodi da je ovaj program namijenjen Njujorčanima kako bi mogli staviti hranu na stol, a ne program za one koji žele brzo zaraditi preprodajom. Ovaj tip nam je lagao ravno lice. Sada vodi kampanju i priča na televiziji o svojim besplatnim trgovinama prehrambenih proizvoda. Imajte na umu da za njih treba osobna iskaznica. On i guvernerka Hochul hvale se onim što su učinili za brigu o djeci, iako time prave štetu svim Njujorčanima iz radničke klase. Samo da budem ovdje s vama još jednom. Stojim pred vama kao prvi muslimanski gradonačelnik u povijesti našeg grada. I ove godine na prvoj džumi koje sam prisustvovao na toj novoj poziciji, u šokantnom preokretu događaja, ljudi shvaćaju da islamistički socijalistički gradonačelnik Mamdani, kojeg su izabrali u Njujorku, zapravo ne pokušava poboljšati njihove živote, nego zapravo da im malo pogorša živote. I ako niste čuli, najavio je ovu nevjerojatnu inicijativu. Inicijativu da supermarketi budu puno jeftiniji, jer su troškovi života toliko visoki. Osim činjenice da ekonomski to ne funkcionira, i najave koja je trebala prethoditi tome. Ljudi, svi koji su glasali za ovog čovjeka su budale i počinju to shvaćati. Sve više videa demokrata koji su glasali za njega i sada govore: mislim da moram preći na republikance jer je ovaj čovjek lud. Evo ga, s njegovom super uzbudljivom najavom. evo kako će to funkcionirati. Jednom mjesečno naših 5 gradskih trgovina prehrambenih proizvoda postavit će cijene za ovu osnovnu skupinu proizvoda 30% ispod uobičajenih maloprodajnih cijena. Bez iznimki, bez trikola. Uštede će trajati cijeli mjesec. To znači da neće biti tjednih oscilacija niti iznenađenja na blagajni. Doslovno čita govor koji je napisala umjetna inteligencija. Ali to nije bitno. Nema iznimki. Osim jedne male zamke koja će se pojaviti malo kasnije nakon ovog videa. Ta zamka izgleda ovako. Jeste li spremni? Odgovor je ne. Niste. Kako ćete spriječiti ljude da iskoriste tu ponudu? Znate, taj dogovor zapravo. I hoće li postojati ograničenje na broj artikala koje netko može uzeti s tom razinom popusta iz te osnovne košarice? Naš zahtjev za ponude jasno daje do znanja da je ovaj program namijenjen Njujorčanima kako bi mogli staviti hranu na stol, a ne ljudima koji žele brzo zaraditi preprodajom. Prepustit ću riječ našem voditelju EDC-a, G. Paku, da doda još nekoliko detalja. Mislim, naravno, nisu razmišljali o preprodaji. Ne bi imalo smisla da možete kupiti stvari s 30% popusta, a onda ih dalje prodavati, ukrasti to iz trgovine, a zatim prodati po višoj cijeni. Ne. Socijalizam funkcionira, prijatelji moji. Naravno, ako nude stvari besplatno, taj novac se jednostavno stvori nijotkuda. Upravo tako to funkcionira. Ali postoji još jedna stvar. I ona je veća i značajnija. I to samo još jednom pokazuje kako ti socijalisti koriste te laži, taj branding, tu veličanstvenu ideologiju da prikriju činjenicu da vas samo žele kontrolirati. Da, ako pogledate naš zahtjev za ponude za operatera, želimo biti sigurni da ciljamo Njujorčane. Bilo kroz nešto nalik knjižničnoj iskaznici, a pritom pratimo tko kupuje. I to je usmjereno na obične Njujorčane. Kako će to napraviti? Kako će provjeriti da su to svakodnevni Njujorčani, ljudi? Kako će to uopće razlučiti? Svjesni smo toga. I zato ćemo se pobrinuti da imamo sve što je potrebno kako bismo osigurali da se to ne dogodi. Kako će to napraviti? Želite li čuti kako će to napraviti? Tražit će osobne dokumente. I zašto je to velika stvar? Pa poslušajte ovo. Kako ćete spriječiti ljude da iskoriste tu pogodnost? Znate, tu ponudu zapravo. I hoće li postojati ograničenje na broj artikala koje netko može uzeti po toj sniženoj cijeni iz te osnovne košarice? Naš zahtjev za ponude jasno daje do znanja da je ovo program za Njujorčane kako bi mogli staviti hranu na stol, a ne program za one koji žele brzo zaraditi preprodajom. Prepustit ću riječ našem voditelju EDC-a, G. Paku, da doda još nekoliko detalja. Da, ako pogledate naš zahtjev za ponude za operatera, svjesni smo toga. I zato ćemo se pobrinuti da imamo sve potrebne mjere kako bismo osigurali da se to ne dogodi. Nešto nalik knjižničnoj iskaznici. Pitaj za člansku iskaznicu knjižnice. Imam člansku iskaznicu knjižnice i zapravo sam morala koristiti osobnu iskaznicu da bih je dobila. To baš i nije inkluzivno, mama Doni. Ali razmisli o tome na trenutak. Ovo je isti politički pokret koji je godinama vikao da je identifikacija birača rasistička. Porez na glasanje. Napad na demokraciju. Ljudi koji su napadali našu stranku jer želi osigurati stvari koje su namijenjene samo Amerikancima, sada govore da je provjera osobne iskaznice sasvim razumna. Odjednom, moramo se pobrinuti da ljudi iz New Jersey ili Connecticuta ne okoriste se time. Provjeravat će vam dokumente da biste kupili mlijeko. Jer to, prijatelji moji, je pravi socijalizam. Provjeravanje vaših dokumenata kako bi se uvjerili da imate pravo na hranu koju vam vlada želi dodijeliti. Nemojte se zavaravati. Ako ste bogati Amerikanac, možda vas neće pustiti unutra. Zašto? Zato što je ovo za ljude kojima je to potrebno. Ljude koji to zaslužuju. I to je cijela poanta. Cijela poanta ovdje je da pokušavaju stvoriti sustav kontrole.
ali ga predstavljaju kao nešto besplatno, jeftino, lijepo, zabavno, ukusno, slasno, divno. Ali zapravo mama Mamdani nije ništa od toga. I svatko tko to još ne može vidjeti, treba nastaviti gledati, jer ćemo upravo dokazati koliko je Mamdani zapravo loša. Osim činjenice da navodno ima veze s pravim terorističkim skupinama. Samo poslušajte neke od stvari koje podržava i u koje vjeruje. Nedavno je viđen na događaju na kojem su zapravo pozivali na ubijanje nevjernika, to jest nemuslimana, a Zoran Mamdani je bio tamo i podržavao to. Zadovoljstvo mi je ponovno biti ovdje s vama. Stojim pred vama kao prvi muslimanski gradonačelnik u povijesti našeg grada. I ove godine kao prvi džuma namaz kojem sam prisustvovao na toj novoj poziciji i da to učinimo zajedno, to je podsjetnik. Ali nije samo to što podržava sulude ideologije. On je sam glumac. I sve više ljudi shvaća da stvari koje on promiče, te ideje, te divne kampanje, možda zapravo i nisu tako divne. Poslušajte ovog tipa koji sada glasa za republikance zbog Mamdanija. Prvi put u životu glasat ću za republikance zbog gradonačelnika Mamdanija. I osjećam mučninu u želucu. Vidiš, kao Njujorčanin bio sam izuzetno uzbuđen zbog besplatne brige o djeci koju su namjeravali ponuditi radničkoj klasi. Mamdani nam je obećao da ćeš, ako si pripadnik radničke klase, moći dobiti brigu o djeci za svoju djecu. Pogodi što? U ovom slučaju, ja bi bio podoban neće jer biti zarađujem tako. oko $100,000. Ne znam, možda je moja greška što sam vjerovao u socijalizam, ali ovaj tip nam je lagao pravo u lice. Sada vodi kampanju i priča na televiziji o svojim besplatnim trgovinama, koje usput zahtijevaju osobnu iskaznicu. On i guvernerka Hochul hvale se onim što su učinili za brigu o djeci, iako time zezaju sve Njujorčane iz radničke klase. Vidite, iako je ovo izvorno bilo namijenjeno ljudima koji su doslovno trebali raditi više od 10 sati tjedno i zarađivati više od $17 na sat, potrošio je sav gradski novac na političku retoriku. Ove gradske trgovine namirnicama, koje će uništiti lokalne male biznise i kvartovske trgovine imigranata, koštale su grad toliko novca da sada više nemaju dovoljno sredstava za brigu o djeci. Dakle, New York više nije u mogućnosti pružiti djeci. Ljudi, nema besplatnog novca. Ako nešto dobivate jeftinije, to je zato što uzimaju novac od nekud drugdje. To je to. Jednostavno je. Socijalizam ne funkcionira. Ako želite dati novac siromašnima, morate ga uzeti od nekud. To je jednostavna ekonomija. Ne razumijem kako ljudi to još uvijek ne shvaćaju. Vaučeri za čuvanje djece, obiteljima koje ne primaju novčanu pomoć. Objasnite mi ovo. Radnička klasa Njujorčana koja ne zarađuje puno. Ovo nije puno novca u New Yorku. Oni kojima treba pomoć oko brige za djecu, koji plaćaju poreze. Pristali smo na povećanje poreza kako bismo to financirali. Više ne ispunjavamo uvjete jer ne primamo novčanu pomoć. Misliš, želiš reći da je ovaj čovjek odlučio tebi lagati kako bi glasala za njega, jer si mislila da ćeš nešto dobiti za sebe, a sada je sve to preokrenuo i još ti je dodatno otežao život, a ne daje ti ni jednu od pogodnosti zbog kojih si ga izabrala. Mislim, zaista, baš sam iznenađena. Dopusti mi da ovo jasno kažem. Zoran Mamdani je socijalistički, islamistički gradonačelnik koji je iskoristio svoju poziciju da laže Amerikancima. Amerikancima koji ništa nisu slutili, koji se financijski bore, posebno Njujorčanima, obećavajući im sve te divne stvari, poput besplatne ili jeftinije brige o djeci i besplatnih supermarketa, da će im život biti ugodniji. A da bi to ostvario, sada bi morao oporezivati ljude koji zarađuju puno novca. Ali sada, kada je shvatio da to ne može učiniti, ili ne da je shvatio, nego nikada nije ni planirao to sam učiniti, sada ne samo da povećava poreze za većinu Njujorčana, ali nije u mogućnosti osigurati sredstva za stvarne projekte koje želi provesti. Tako da sada ne samo da imate veće poreze, već također ne dobivate ni jednu od subvencija koje želite. I dobivate supermarkete u kojima se kupnja kontrolira osobnom iskaznicom, kako bi mogli pratiti svaki vaš korak, što socijalizam naravno obožava raditi. Pobrinu se da vam kontroliraju hranu kako biste bili potpuno ovisni o njima. Nije bez razloga što su ti ljudi izabrali Zorana Mamdanija, islamističkog gradonačelnika koji je nedavno viđen na događaju na kojem se slavila smrt nevjernika, odnosno nevjernika. Netko je tko laže. On je glumac i tjera sve više ljudi koji su ga izabrali da shvate kako ništa od onoga što je obećao zapravo nije bilo istinito. Sve je to bila fasada da dođe na vlast. A sada, kada je na vlasti, to je problematično. Mislim, samo poslušajte što Scott Galloway ima za reći o tome. I objavili su moje osobne podatke. Objavili su tvoje osobne podatke. Reci mi. Dakle, ne znam jeste li čuli, ali gradonačelnik Mamdani je odlučio objaviti popis od 950.000 nekretnina s adresama i imenima koje bi mogle ispunjavati uvjete za njegov Pieta Terra Tech. Dobro, dakle, želi oporezovati bogate. Ali ne samo da je odlučio oporezovati bogate, već je i objavio njihova imena javnosti, kako bi ih javnost mogla svom silinom napasti, jer mrze bogate. Mrze bogate. I istina je, ljudi koji mrze bogate, to je samo zato što su ljubomorni, što sami nisu bogati i žele živjeti u udobnosti i sigurnosti. I zato kad Zoran Mamdani dođe i kaže, ne brinite, tim ljudima koje mrzite, oduzet ćemo novac i olakšat ćemo vam život. Ljudi kažu, da, to je divno.
Sve dok im ne počnu objavljivati osobne podatke, dok im se ti benefiti ne počnu oduzimati. Jer znate što? Socijalističke vlade zapravo ne žele brinuti o vama. Oni samo koriste vašu glupost, vašu korisnu glupost da ih izaberete na vlast, kako bi je zadržali. A sada Scott Galloway žali što je glasao za tog tipa, iako je bio za oporezivanje bogatih, jer je njegovo ime sada javno. I sada mu objavljuju osobne podatke. Isti oni za koji je tvrdio da im pripada. I ja sam javno podržao ovaj porez. Ovo je definicija. Uzeo je legitiman izvor poreznih prihoda i pretvorio ga u tjeralicu. To je točno ono što ti ljudi rade. Ali opet, zapamtite, Zoran Mamdani je oduvijek bio glumac. Oduvijek je bio lažljivac. Samo pogledajte ovaj video. U redu. Ovo je Zoran Mamdani. On se kandidira za gradonačelnika New Yorka. Evo kako inače zvuči. Okupljamo se večeras u najbogatijem gradu, najbogatije zemlje u povijesti svijeta. Ali u jednom intervju u Južnoj Africi zvučao je malo drugačije. Zapravo sam napravio playlistu za Miru, koja je slučajno moja majka. Znaš, nepotizam i naporan rad daleko doguraju. A u intervju za tursko-američki podcast Mamdani je opet zvučao drugačije. Biću iskren s tobom, brate Mansur. U ovom trenutku ne razmišlja puno ljudi o tome. A evo i Zorana tijekom njegovih dana kao repera. Znaš, bilo bi to ovdje ranije, ali svjetska turneja je svjetska turneja. Svjetska turneja je također svjetska. Tko jednom laže, uvijek laže. Svatko tko je bio dovoljno glup da ga izabere, mora shvatiti da ovo nije samo fenomen u New Yorku. Ovo je fenomen koji će se proširiti Amerikom. Dovedite islamista na vlast koristeći socijalistički fenomen brendiranja doslovnih laži. Neka laže posvuda, različiti naglasci, različite ideje koje zapravo nikada neće moći ostvariti. Tvrdi da može uhititi premijera Izraela, što očito ne može. Tvrdi da može učiniti namirnice besplatnima, što ne može. Obećava besplatnu brigu o djeci, što također ne može. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ovo čeka ljude koji glasaju za socijalizam. A svi vi koji ste još uvijek dovoljno glupi da mislite da nisam u pravu oko ovoga, ljudi, vrijeme je da provjerite činjenice. Hvala vam na pažnji i nasmiješite se.